Dragi moji, je vi znate kje je problem katastra u Salima i na Dugom otoku? Ma ostalom, čato vas briga. Fali more, drž se kraja. U 3 rečenice sve objašnjeno i poslana poruka. Ovo je katastarska karta Telaščice, parka prirode na Dugom otoku. Ručno je izrađena 1931. Prisjeća se jedan od najstarijih Saljana. Jeste stariji vi ili ova karta? A ja sam stariji, ali karta se činila kad sam imali, pa ja nemam pojma. Prema njoj se i danas radi. I sad je ova legalizacija je trebala riješiti. Međutim, nikad na kraj s legalizacijom. A zašto? I ja se pitam zašto. Pitanje je na mjestu. Odgovor na njega zna saljski načelnik, iako ne može ništa učiniti. U 6 katastarskih općina na otoku elaborati su napravljeni, a još se nitko ne može upisati kao vlasnik. Razlog vrlo prozaičan. Suci su prezaposleni. Mi nudimo da ćemo mi dodatno van ugovora financirati djelatnike suda da skinu ljude sa biroa. Mi smo rekli ne zapošljava se ovdje nikoga do penzije, ne uhljebljuje se. Općina je uplatila 1,5 milijuna kuna, ispunila obaveze, a posao će biti tko zna kad završen. Šteta je višestruka. Općina Sali već nekoliko godina planira kako će napraviti dječji vrtić, sportsku dvoranu, ali i vatrogasni dom. Nikako to ne može napraviti sve dok se ne završi katastarska izmjera. Inače, ova 3 projekta su ukupno vrijedna više od 10 milijuna kuna. Sva 3 spomenuta projekta Saljani će kandidirati za fondove EU. Valjana dokumentacija prvi je uvjet da bi se tražio novac od Europe, a tad će biti posla za sve građevinare na otoku.